Atifa Buldić Bešić je majka djevojčice koja je izliječena od akutne limfoblastne leukemije. Kaže da svakoga dana moramo uticati na podizanje svijesti kod stanovništva o malignim bolestima kod djece, procesu liječenja, ali i periodu oporavka. Mnogo je problema s kojima se naše djeca susreću, mnogo je posljedica hemoterapije s kojima se nose. Nije to više onaj život koji je bio prije uspostavljanja dijagnoze. Vraćanje u normalne tokove života nakon liječenja ogroman je izazov i za djecu i za roditelje. Zato ovogodišnji Zlatni septembar u Bosni i Hercegovini izdvaja ovu temu. Mislim da je važno naglasiti koliko je upravo podrška zajednice bitna, koliko su bitne riječi podrške, prijateljstva, koliko je bitno da mi sa svojom djecom negdje radimo na tome da imaju empatiju. Nastojeći da djeci olakšaju liječenje i što manje naruše rutinu svakodnevnog života, u Udruženju Srce za djecu, a u saradnji sa UKC-om Tuzla i vladom Tuzlanskog kantona, od 2016. godine bore se za izgradnju roditeljske kuće. Novac je obezbijeđen, a procedura oko građevinske dozvole pri kraju. Početak izgradnje očekuje se u oktobru ove, a završetak u aprilu naredne godine. To je mjesto gdje život djete oboljelog od raka u jednoj tako teškoj borbi nekako se vraća u kolosijek. Djetinjstvo ponovo dobija na značaju. Okupljaju se porodice. Vrlo je teško znati da vam dijete prolazi jednu takvu tešku borbu, da ne možete biti uz njega. Godišnje na odjeljenju za hematologiju i onkologiju Klinike za dječje bolesti UKC-a Tuzla bude oko 15 novodijagnosticiranih pacijenata do 15 godina sa malignom bolešću. Ponekad se događa da ne možemo taj broj u isto vrijeme da primimo i ta roditeljska kuća bi nam pomogla na taj način što bismo mogli, recimo, djecu da pustimo na dan, dva, tri, četiri, dok tu u blizini naše kuće, da bi oslobodili mjesto za pacijenta kome je terapija u toku. Pomoći djeci sa malignim bolestima mogu svi članovi društva. Kupovinom zlatne vrpce i ove godine posebno dizajnirane zlatne maske dajete svoj doprinos procesu liječenja, a razgovorom o ovoj temi rušenju brojnih predrasuda.